Jelena Trivić. Ta odluka je donešena jednoglasno na sjednici predsjedništva. Naravno da je očekivanje i želja PDP-a da Jelena bude kandidat za predsjednika Republike Srpske, ali je PDP kao odgovorna i ozbiljna stranka spremna da strpljivo i mudro kroz razgovore usaglasi konačnu odluku sa prijateljima iz drugih opozicionih stranaka kao i sa istaknutim pojedincima. Jako je važno da je svoju izuzetno značajnu ulogu u ovome što smo danas uradili na predsjedništvu PDP-a imao i naš član predsjedništva i gradonačelnik Draško Stanivuković, koji je pokazao zaista jednu nevjerojatno političku zrelost. I s te strane sam mu posebno zahvalan. Moja puna podrška, vjerujem u pobjedu i Jelena, evo, pozornost, veliku bitku ovdje, prva među jednakim, prva među nama, i tu smo da radimo zajedno narednih mjeseci, narednih godina, ako Bog da u deceniji uspona, kao što mi kažemo da jeste. Izvolite i sve najbolje. Čestitam. Ovo je za mene velika čast i privilegija, ali svjesna sam činjenice da je ovo naravno velika odgovornost i obaveza. Najveći problemi našeg naroda proizvod su loših politika. Politika koje moramo i hoćemo mijenjati i politika koje ćemo pobijediti. Kriminal i korupcija su izjeli i razorili živote našeg naroda i cijelih naših porodica u Republici Srpskoj. Korupcija je omogućila jednoj manjoj grupi ljudi da se enormno obogati, a najvećem broju iskrenih, poštenih ljudi je trasirala put u siromaštvo ili put za odlazak iz naše otadžbine. I to su procesi koje moramo da zaustavimo i koje ćemo zaustaviti. Korupcija je pošast protiv koje ću se boriti svakog dana svim svojim bićem i pobjedit ću je. Živjela Republika Srpska!